razini. Promjene i novi ljudi za Kvarner, Istru i Hrvatsku. Naziv je konferencije za novinare na kojoj su Lista za Rijeku, Ladonja i Akcija mladih obilježili godinu dana suradnje i predstavili svoje planove. Smatramo da je došlo i vrijeme za ozbiljne promjene na lokalnim i regionalnim razinama vlasti, a prvi korak u tom cilju vidimo upravo u parlamentarnim izborima. IDS i SDP tako su s obje strane Učke dobili konkurenciju koja će donijeti promjene i bolju suradnju dvije regije, rečeno je na konferenciji za novinare. Današnja politika obiluje sa jako puno neznanja, da obiluje sa nedostatkom odgovornosti za budućnost i svodi se na vrijeđanje suprotne strane. Umjesto vrijeđanja, savez će ponuditi rješavanje problema te regionalizaciju i decentralizaciju, jer je sadašnje stanje neprirodno i guši razvojne potencijale dviju regija, poručeno je s presice na kojoj su predstavljeni i programi. To je ulaganje u mlade. Ulaganje u mlade i nove ljude, pod time mislimo na ulaganje zapošljavanja mladih. To je samo jedan od programa, a budući partneri žele potaknuti i promjene u kojima će se građani uključiti u poboljšanje kvalitete života.